Ako ste već doživjeli Alfa iskustvo i zainteresirani ste kao udruga, kao vjerska zajednica, kao župa organizirati Alfu, možete nam se javiti na mail koji ovdje piše na ekranu. Naša uobičajena praksa je ta da ako jeste zainteresirani, mi iz udruge Fokus ćemo doći kod vas i napravit ćemo trosatnu obuku u kojoj ćemo vas naučiti kako odraditi koji korak u Alfi kako bi je kvalitetno mogli organizirati. Isto tako ćemo vas opremiti svim alatima, video materijalima i nakon samo 3 sata vi ste spremni za izvedbu Alfe. To je prva stvar. Druga stvar, ako još nikad niste bili na Alfi i želite doživjeti Alfu, molim vas pratite naše društvene mreže od udruge Fokus, a isto tako za aktivnu komunikaciju, ako želite nešto direktno pitati, možete poslati mail koji je već bio napisan na ekranu ili skeniranjem QR koda možete se priključiti našoj WhatsApp community grupi.